Adam Reisel, Pčelinji bijeg. Na kraju staroga šljivika, tik do šume, godinama je stajao pčelinjak. U sredini je bila košnica u obliku crkvice s tornjićem, a uokolo 50-ak drvenih košnica obojanih u više boja, žutu, crvenu, plavu, ljubičastu, zelenu, s brojevima. Pčelinjak je bio okrenut suncu, zaštićen od jakih sjevernih vjetrova i snjegova. Čim bi proljeće s toplim vjetrom došetalo u voćnjake i šume, na livade, polja i pašnjake, pčelar Željko svakog bi vedrog dana dolazio u svoj pčelinjak i pregledavao košnice. Promatrao bi maticu mlade pčele, postavljao medišta i čekao da se sače popune medom. Tada bi počelo ono što pčelari zovu vrcanje, vađenje meda iz sača. Pčelar Željko najviše je hvalio pčelinje društvo u žuto-crvenoj košnici s brojem 38. Pčele iz ove košnice donesu mi 3 put više meda nego ostala društva. Neki misle da je to zato što košnica stoji odmah na početku, pa u slučaju nevremena u žurbi pčele s peludom i medom ulete u nju. A ja mislim da je zato najzaslužnija matica. A ova ovdje matica je pravi organizator. Kod nje svaka pčela, pa i trutovi, imaju svoj zadatak. A to je najvažnije. Jednoga dana do pčelara Željka stigle su vijesti o masovnom stradavanju pčela. Neki su ljudi u zaštiti svojih usjeva koristili vrlo otrovna sredstva. Moram nešto poduzeti. Samo, ko će mene slušati? Ovi su događaji uznemirili i članove eko udruge Čuvajmo prirodu. Oni su dobro znali da bez pčela neće biti ni nas ljudi i odlučili su se boriti za ekološku proizvodnju. A onda su vijesti o velikom stradanju pčela stigle i do Željkovog pčelinjaka. U žuto-crvenoj košnici broj 38 postalo je jako bučno. Ovo je prevršilo svaku mjeru. Moramo hitno nešto poduzeti. Ja sutra ne izlazim iz košnice. Tko zna što je sve otrovano. Da tražimo zaštitu. Zaštitu, tako je. Nećemo skupljati med dok se nešto ne promijeni. Pčele su se jako uznemirile i matica je shvatila da odmah treba nešto poduzeti. Smirite se, sve će biti u redu. Ne, ništa neće biti u redu. Slažem se i zato ja sutra ostajem spavati u košnici. Ovako ćemo. Sutra će biti lijep sunčani dan. Ne trebate ići u potragu za tek procvjetalim livadama. Idemo svi u šumu. Hura, idemo u šumu. Na sigurno. A vas dvije krenite ujutro u staru hrastovu šumu. Pronađite visok hrast s malo grana i stupljom u koju se možemo nastaniti. U redu? Razumijem, matice. Ne brini, naći ćemo jedan veliki stari hrast u kojem će biti mjesta za sve nas. Drugoga dana, nakon što su se vratile pčele izvidnice, matica je povela svoj roj pčela u veliku staru hrastovu šumu. Moram vas pohvaliti, pčelice izvidnice. Baš sam zadovoljna vašim odabirom. Stari hrast je visok, skoro bez grana, a duplja prostrana. Okrenuta je suncu, pa će nam biti toplo i zimu. Odmah je podijelila zadatke. Mlade radilice bile su čistačice, a starije hraniteljice. Medom su hranile male ličinke. Pčele radilice bile su i stražarice i čuvale su ulaz u kuću. Puštale bi samo zalutale pčele s medom, a oštro kažnjavale strane pčele koje bi došle u krađu meda. Za to je vrijeme Željkova crveno-žuta košnica broj 38 stajala prazna. Ne znam zašto su pčele iz moje najbolje košnice odlučile otići. Možda su poželjele slobodu ili su pobjegle od otrova. Pčele izvidnice, dobro pregledajte cijeli okoliš. Da, šefice. Potražite stabla s medonosnim cvjetovima. Bagrem, lipu, kesten. Sve je dobro došlo. U redu, matice.
Pronađite rascvjetale livade daleko od ljudi i odmah obavijestite naše pčele sakupljačice. Razumijem, šefice. Na zapovjed. Majka Matica bila je jako zadovoljna. Cijelog proljeća i ljeta pčele su marljivo radile. Dobro su se pripremile i za zimu i nisu se bojale prezimiti u šumi. A pčelar Željko i dalje se čudio i žalio prijateljima. Ma zašto su pčele baš iz moje najbolje košnice baš odlučile otići? Nije mi jasno. Ali ni članovi eko udruge Čuvajmo prirodu nisu mirovali. I nakon godinu dana uspjeli su. U njihovom je mjestu pokrenut ekološki projekt uzgoja povrća i žitarica. Iz dana u dan bilo je sve više eko proizvođača. I Željko je postao eko pčelar. Proširio je pčelinjak, pčele preselio u drvene košnice obojane ekološkom bojom. Ne, košnicu 38 ostavit ću na njenom starom mjestu. Praznu. Ko zna, možda se jednog dana moje pčele ipak vrate. Liječio je Željko svoje pčele prirodnim sredstvima, a osim eko meda počeo je proizvoditi propolis, matičnu mliječ i pelud. U proljeće je vijest o promjenama stigla i do naše pobunjene košnice u šumi. Djeco, vrijeme je za povratak kući. Jesi li sigurna, Matice? Ovdje nam ništa nije nedostajalo. Ove zime nije, ali tko zna kakva će biti ona sljedeća. U pčelinjaku je ipak sigurnije. I tako su se pčele iz košnice 38 vratile u svoj stari pčelinjak. Žuto-crvena košnica ih je čekala. I Željko. Evo, da samo znate kako ste me razveselile. Pomislio sam da vam je trebala sloboda, ali sada znam da ste se preplašile otrova. Ne brinite, dobro ću paziti na vas buduće. I doista, svima je pričao kako su pčele vrijedne i važne za ljude. I kako bez pčela neće biti ni ljudi. Adam Rajzel, Pčelinji bijeg. Sudjelovali su Maja Katić i Dražen Bratulić. Glazbena urednica Franka Meštrović. Tonmajstor Zoran Sajko. Redateljica Jasna Mesarić. Urednica Majda Makovec Joksimović. Hrvatski radio 2021.